počela prije 2 mjeseca i žestoko se krenulo. Znači ova jaja su upakovana u tu političku kampanju? Apsolutno, i jaja i sve ostalo, dakle, što se događa. A nekoliko pitanja, dakle, bilo ovdje, pošto je gospodin Milić i gospoda Bradara su tako imali jedan duel, pa smo otišli bili malo od teme i da se vratim samo na početak, pardon, gospodin Popović, dakle, kad ste mu postavili pitanje oko crveno-zelene koalicije i ostalo, mislim da tu apsolutno nema nikakve svađe, da je to sve fingirano i da je to koalicija koja opstaje, dakle, do 2014. godine, jer njih sve veže interes, posebno SDA i SDP. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, kad je riječ o Dodiku i Tihiću, koji su pokušavali proigrati tu priču oko izbora, moram samo podsjetiti, dakle, 23. marta SDA je izdala saopćenje u kojem je rekla da nema ništa, dakle, od toga da se odgađaju lokalni izbori do 2014. da bi se 4 dana poslije gospodin Tihić spremio u Banja Luku i tako nekako svojim relacijama, dakle, po ko zna koji put postigao nekakav dogovor sa Dodikom i onda izlazi saopćenje u kojem kaže da, mi jesmo sada za odgađanje izbora do 2014. godine. Dakle, radi se o klasičnoj dvojici seoskih varalica koji pokušavaju, dakle, zamazati oči javnosti, koji pokušavaju jedan predizborni, dakle, marketing je to klasični, iako naravno postoji s gospodinom Pečancom se apsolutno slažem. Dakle, postoji tu i njihovog i straha i s ove i sa one strane. Šta za Boga ako izgube, a hoće ako Bog da izgubiti. Jer SBB 2010. godine, dakle, bez obzira što smo pokradeni, što je 75.000 glasova gospodinu Radončiću ukradeno, pokazao, dakle, da je moguće doći do promjena u ovoj državi i zato sve ove mlade ljude u studiju pozivam i sve građane u ovoj zemlji da u što većem broju izlaze na izbore, jer promjene su moguće. Dobro, može. Molim vas samo, dakle, SBB je odbio, dakle, uđe u vlast zato što nisu prihvaćeni naši principijalni, dakle, razlozi i ciljevi, a to je usvajanje zakona. U Zagrlja SDP-a, pa da smo htjeli, otišli bi vjerovatno u Zagrlja SDP-a, ali ne pada nam na pamet. Zašto? Dakle, imali smo dva, dakle, ključna uslova, a to je usvajanje zakona o poništenju ratne privatizacije i borba protiv kriminala i korupcije. Međutim, SDP je shvatio vjerovatno da to neće da radi i više im odgovara SDA. A samo da kažem gospodinu Popoviću, na glavnom odboru SDA Sulejman Tihić je rekao da bi rado raskinuo koaliciju sa SDP-om, ali za Boga 4.000 radnih mjesta je u pitanju, odnosno pozicija direktorskih u upravnim odborima i u nadzornim odborima. SBB čeka svoju šansu 2012. i 2014. godine. Zavisi, krivi jesu dijelom zato što apstiniraju, dakle ne izlaze na izbore, smatraju vjerovatno da ako da neće biti promjena. Međutim, SBB je pokazao 2010. godine da do promjena se može doći i mi imamo jako puno mladih ljudi koji su bili na listama, danas su uspješni zastupnici u kantonalnim skupštinama i u federalnim i žestoko se bore ne samo za prava mladih, nego dakle za pitanja i države je bitna, opstanak države je ostao. Edina, kako vratiti povjerenje građana u izbore? Građani, dakle, moram ponoviti opet, iako će ispast možda floskula, dakle, 2010. godine SBB je svojom pojavom na političkoj sceni u BiH jednostavno pokazao da se može. Građani su pokazali, dakle, svoju želju da žele promjene. Jednostavno žele. Druga je sad stvar, da ne zalazimo dublje i ponovo se vraćamo, da mi gospodin Popović ne bi ponovo uletio s onom pričom. Dakle, zašto je SDP odabrao SDA, a ne SBB, da se krene, dakle, u promjene. Mi smo prije, dakle, Bosna i Hercegovina i prije Hrvatske i prije Slovenije iskazala želju za promjenama. Jednostavno, može se ići u promjene, mora se ići u promjene. Jer ako vi pogledate prije mjesec dana je, dakle, objavljena informacija da mi imamo najniži kreditni rejting u svijetu. To je tako prošlo, samo su mediji objavili tu informaciju i niko se toga više nije dotakao. Da li je vlast, dakle, samo u interesu, strankama na vlasti, samo interes goli? Naravno da jeste, pa oni pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su već mjesec dana ispred zgrade parlamenta su dokaz toga. Prije 2 godine SNSD i SDA su progurale, dakle, taj zakon u parlamentarnoj skupštini BiH. Zašto? Zbog dobivanja predizbornih poena. I to nije prvi put. Poslije 2 godine neko je drugi sada kriv što tim ljudima nema novca. Dakle, to se non stop radi. Ja moram spomenuti, gospodin Tihić je nedavno za jednu televiziju dao izjavu kako se u predizborne svrhe donose zakoni koji nemaju financijskog pokrića. Pa ko je to radio?
Dakle, stranke koje su bile u prethodnom periodu na vlasti donosili su zakone bez financijskog pokrića, uredbe o povoljnijem penzionisanju i sve moguće. Šta se dogodilo? Više od 1.000.000 socijalnih slučajeva u federaciji, dakle imamo u smislu socijalnih kategorija. U jednoj rečenici šta reći glasačima? Lokalni i opći, dakle ove godine zajedno što se tiče SBB-a, oduzeli su nam 20 godina, izaći na izbore, glasajte.